Dobar dan i dobrodošli na današnju lekciju iz matematike za šesti razred. Naša tema je četverokuti i danas ćemo ponoviti sve što smo učili. Moje ime je Biljana Stipetić. Danas ćemo ponoviti sve vrste četverokuta, ponoviti njihova svojstva, ponoviti kako računamo opseg i površinu četverokuta, te koliko iznosi zbroj veličina kutova u četverokutu. Osim toga, ponovit ćemo i konstrukciju četverokuta. Zadatak 1. Nacrtaj proizvoljni četverokut ABCD. Napominjem prije rješavanja ovog zadatka da rješenja nam neće biti u potpunosti ista, jer nemamo isti crtež. Ovo je moj četverokut. Označi vrhove stranice i kutove u tom četverokutu. Vrhove četverokuta označavamo velikim tiskanim slovima, dok stranice označavamo malim tiskanim slovima, a kutove označavamo grčkim slovima. Izmjeri duljine stranica četverokuta. Vi mjerite duljine stranica svog četverokuta, a ja svog. A zatim izračunaj opseg četverokuta. Prisjetimo se. Opseg četverokuta računamo tako da zbrojimo duljine njegovih stranica. Pa slijedi da je opseg jednako a plus b plus c plus d. I tada je opseg mog četverokuta jednak 23,3 desetinke centimetra. Odredi dva para susjednih stranica. Susjedne stranice četverokuta su one stranice koje imaju zajednički vrh. Po mom crtežu to bi bile stranice A i B, B i C, C i D, D i A. Odredi dva para nesusjednih stranica. To su stranice koje nisu susjedne ili koje nemaju zajednički vrh. Na mom crtežu to su A i C, te B i D. I zatim nacrtaj dijagonale. Dijagonala je dužina koja spaja dva nesusjedna vrha. Što znači da moramo dužinom spojiti vrhove A i C, a zatim B i D. A sada jedan jednostavan zadatak. Imenuj četverokute prikazane na slici. Koji još lik prepoznaješ na slici? Možeš li ga imenovati? Pogledajte sliku i pokušajte imenovati sve likove na njoj. Sigurno ste prepoznali da su u pitanju dva četverokuta. Jedan od njih je kvadrat, dok je drugi paralelogram. Svi ostali likovi na slici su trokuti. A sada ćemo ponoviti koje smo vrste četverokuta učili. Na slici su prikazani četverokuti, imenuj ih. Dobro promotrite slike i ispod slika napišite imena tih četverokuta. Na prvoj slici je prikazan romb, zatim pravokutnik, nakon toga trapez, paralelogram i kvadrat. Kako ste ih prepoznali? Pa pomoću njihovih svojstva. Kroz sljedeći zadatak ponovit ćemo ta svojstva. Zadatak možete riješiti na dva načina. Možete koristiti tablicu kako je prikazano na ovom slajdu ili možete koristiti link na kojem je napravljena igra za ponavljanje ovog gradiva. Mi ćemo sada ponoviti pomoću tablice. Svakoj vrsti četverokuta pridruži odgovarajuća svojstva. Svako svojstvo smiješ koristiti više puta. Znači, dolje su vam navedena svojstva i vi ih rasporedite u tablicu. Nakon što završite, provjerite svoje rješenje. Što vrijedi za paralelogram? Paralelogram ima dva para paralelnih stranica i dijagonale mu se raspolavljaju. Romb ima sve stranice jednake duljine, dva para paralelnih stranica, a dijagonale mu se sjeku pod pravim kutom i pritom se raspolavljaju. Pravokutnik ima dva para paralelnih stranica,
i susjedne stranice su mu međusobno okomite. Dijagonale su mu jednake duljine i međusobno se raspolavljaju. Za kvadrat vrijedi da su mu sve stranice jednake duljine, da ima dva para paralelnih stranica i da su mu susjedne stranice okomite. Dijagonale su mu jednakih duljina, sjeku se pod pravim kutem i međusobno se raspolavljaju. Za trapez vrijedi samo svojstvo da ima jedan par paralelnih stranica, dok za jednakokračni trapez vrijedi da ima jedan par paralelnih stranica, da mu se dijagonale raspolavljaju, te da su jednake duljine. Zadatak 5. Odredi veličinu četvrtog kuta u četverokutu ABCD, a ako su poznate veličine kutova, veličina kuta alfa je 34 stupnja, veličina kuta gama je 62 stupnja i veličina kuta delta je 117 stupnjeva. Za početak ispisat ćemo si podatke. Zamijetimo da nam nedostaje veličina kuta beta. Ovaj zadatak ćemo riješiti pomoću činjenice da zbroj veličina kutova u četverokutu iznosi 360 stupnjeva, te ćemo si to zapisati. Ovaj zadatak možemo riješiti na dva načina. Prvi da rješavamo pomoću, da rješavamo na način kako smo rješavali linearne jednadžbe s jednom nepoznanicom. Nepoznanicu ćemo ostaviti s lijeve strane jednakosti. I rješavanjem jednadžbe i uvrštavanjem podataka koje znamo, dobit ćemo da je beta, to jest veličina kuta beta, 147 stupnjeva. Na drugi način ćemo dobiti isto rješenje, ali ćemo samo od 360 stupnjeva oduzeti zbroj veličina poznatih kutova. Zadatak 6. Odredi nepoznate veličine na slici ako je četverokut ABCD paralelogram. Primijetimo, mi tražimo nepoznanice x i y, što su duljine stranica, ali tražimo veličine kutova alfa, beta i gamma. Prije nego što krenemo sa zadatkom, prisjetimo se što znamo o paralelogramu. Znamo da ima dva para paralelnih stranica i da su one međusobno jednake duljine. Što bi značilo da duljina stranice AD jednaka je duljini stranice BC, pa slijedi da je x jednako 5 cm. Analogno, duljina stranice AB jednaka je duljini stranice DC, pa je y jednako 7 cm. Što znamo o kutovima u paralelogramu? Pa znamo da nasuprotni kutovi su jednake veličine. Pa slijedi da je kut u vrhu A jednake veličine kao kut u vrhu C. To jest da je veličina kuta alfa 53 stupnja. Kut beta ćemo izračunati na način da znamo da kut beta i kut veličine 67 stupnjeva su međusobno sukuti. Ako su oni sukuti, zbroj njihovih veličina iznosi 180 stupnjeva. Riješimo jednadžbu i dobit ćemo da je veličina kuta beta 113 stupnjeva. Kut gama možemo dobiti na način da dođemo do zaključka, to jest da se prisjetimo da kutovi uz istu stranicu paralelograma su također sukuti, to jest suplementarni kutovi bi bilo točnije, i da zbroj njihovih veličina iznosi 180. Ako uvrstimo da već znamo da veličina kuta alfa iznosi 53 stupnja, dobit ćemo da veličina kuta gama je 127 stupnjeva. Sada imamo isti zadatak, samo za kvadrat. Prisjetimo se što znamo o kvadratu. Kvadrat je četverokut koji ima sve stranice jednakih duljina. Pa slijedi da ako je duljina stranice AB 5 cm, da i duljina stranice AD treba isto biti 5 cm. Dijagonale kvadrata
su međusobno okomite, što ćemo iskoristiti kasnije, ali one su jednake duljine i međusobno se raspolavljaju. Što znači, ako je duljina dužine SC 3,5 cm, tada i duljina dužine AS mora biti 3,5 cm. Kako su dijagonale jednake duljine, slijedi i da je duljina dužine BS također 3,5 cm. Ono što će nam pomoći da izračunamo veličinu kuta alfa je da znamo da dijagonala kvadrata raspolavlja kut u vrhu na dva jednaka dijela. Što bi značilo, ako znamo da kut u vrhu A je pravi kut, da ćemo veličinu kuta alfa dobiti na način da 90 stupnjeva podijelimo sa 2, pa je veličina kuta alfa 45 stupnjeva. Već smo spomenuli da su dijagonale kvadrata međusobno okomite, pa slijedi da je veličina kuta beta 90 stupnjeva. I za kraj zadatak 7. Konstruiraj paralelogram ABCD ako je zadano da je duljina dužine CD 4,7 cm, a duljina dužine AD, to je stranice AD, 3,2 cm, te kut u vrhu A mjere 60 stupnjeva. Nacrtaj visinu na stranicu AB tom paralelogramu te joj odredi duljinu. Izračunaj opseg i površinu paralelograma ABCD. Mi ćemo krenuti od konstrukcije. Prvo ćemo se ispisati podatke. Prisjetimo se da duljina stranice CD je jednaka duljini stranice AB, pa ćemo je obilježiti sa A, dok duljinu dužine AD, to je stranice AD, ćemo obilježiti sa B. A kut u vrhu A ćemo označiti sa alfa. Nacrtajmo skicu i zaokružimo što znamo na njoj, to jest elemente koji su nam potrebni za početak konstrukcije. Vidimo da moramo krenuti od stranice AB, zatim konstruirati kut alfa i dobit ćemo polupravac na kojem će nam ležati vrh D. Pa krenimo. Prvo nacrtajmo duljinu, to jest stranicu duljine 4,7 cm. I moramo konstruirati kut od 60 stupnjeva u vrhu A. Prisjetimo se kako ćemo to napraviti. Prvo ćemo uzeti šestar, proizvoljni otvor na šestaru i stavit ćemo šestar u točku A, označiti luk. Premjestit ćemo šestar u sjecište luka i stranice i zasjeći sa istim otvorom šestara. Kroz točku, to je sjecište koje smo dobili, povući ćemo jedan polupravac. Na tom polupravcu će ležati naša točka D i znamo da je točka D od točke A udaljena točno 3,2 cm. Uzmite u šestar duljinu dužine, stavite šestar u točku A i zasjecite luk. U sjecištu označite točku D. Preostaje nam još jedino konstruirati točku C. Kako ćemo to napraviti? Uzet ćemo duljinu dužine AB, šestar ćemo staviti u točku D i napravit ćemo luk. Zatim ćemo uzeti duljinu dužine AD, šestar ćemo staviti u točku B i zasjeći ćemo taj luk. U sjecištu označimo točku C. Zadnji korak konstrukcije je da spojimo točku C dužinom sa točkom B, a zatim i točkom D. I naša konstrukcija je gotova. Idući korak je izračunati opseg, odrediti duljinu visine i izračunati površinu tog paralelograma. Opseg paralelograma možemo izračunati na dva načina. Prvi je da koristimo navedenu formulu, uvrstimo podatke koje znamo. Pripazite, prvo morate pomnožiti, a tek onda zbrojiti. I rješenje će nam biti 15,8 cm. Drugi način je da koristimo formulu u kojoj je izlučen broj 2. Tada prvo moramo zbrojiti brojeve u zagradi, a tek onda množiti.
Rješenje ispada jednako. Nakon toga nacrtat ćemo visinu. Visina mora biti okomita na stranicu A i mora prolaziti kroz vrh D. Ako ste točno konstruirali, visina će vam biti duga 2,8 cm. Zatim ćemo si zapisati formulu za površinu paralelograma, uvrstiti poznate veličine, pomnožiti brojeve i dobit ćemo da je površina 13,16 cm². I za kraj, moj savjet vam je da napravite jednu umnu ili mentalnu mapu u kojoj ćete prikazati sve što ste naučili o četverokutima. Za početak pokušajte to napraviti bez pomoći bilježnica ili svojih bilješki, a ukoliko nešto izostavite ili niste sigurni, pogledajte u bilježnicu i zatim dopunite svoju umnu mapu. To će biti dobar način da provjerite svoje znanje i da ste sigurni da nešto niste zaboravili. Hvala vam na praćenju i doviđenja.